Myš. Naša je klapa ulovila miša. Bio je to ljetos veliki pohvat u našoj ulici. Miša smo stavili u kartonsku kutiju i odlučili ga pokazati svoj djeci iz susjedstva. Bili smo ponosni na svoju lovinu i jurili smo od zgrade do zgrade, od parka do igrališta, od samoposluživanja do raskrižja sa semaforima. Bilo nas je u ulazima i dizalima posvuda gdje se skupljaju djeca. Noseći svoju kutiju, trčali smo bez daha. Svi su nas pitali kako smo ga ulovili. Svi su se divili našoj spretnosti. Petorica nas iz klape bili smo glavni. Ozarenih lica pričali smo svi u isti tren. O našem junaštvu. Uzbuđenje i zabava trajali su do mraka, a tada smo se upitali kamo ćemo s mišem po noći. Planula je žestoka prepirka jer nije malo čas ugostiti miša preko noći. Nama je u poslju stigao djeca sela, on zna kako treba s miševima. Rekao sam i svi su morali priznuti da miš nigdje ne može biti sretni i sigurni, nego u mojem stanu. No, kad sam kod kuće djedu šapnuo da ću mu u sobu pustiti miša, on me prostrijelio očima i zaprijetio, ako ga pustim ovamo, s mjesta ću ga ubiti. Nije bilo druge. Okrenuo sam se i pokunjeno miša predao Ivici. On je valjda u strahu da se ne predomislim, kao i stopa ispaljen od Jurići kući, bio je presretan. No, njegova se sreća rasplinula već pred vratima. Kad je njegova mama vidjela miša, još se na pragu gotovo unesvijestila. Pokušali smo zatim miša prokuljumčariti na Josipov balkon. Uspjeli smo prevariti njegovu mamu, tatu i baku, ali nas je izdala njegova sestra. Udarila je u dreku kao da smo joj miša stavili na vrat. Tako je propao i taj pokušaj. Iznenada se Filip sjetio svoje šupe. Ondje barem nema ljudi, unutra je mrak i miš bi mogao u miru sanjati. Svoje mišije snove spustili smo pazljivo miša u duboku limenku kantu i napokon udahnuli. Ali nakratko na prozoru se pojavila mačka. Valjda je nešto namješila, šupa je bila njezino lovište. Tako je miš izgubio i to utočište. Tada je Marijan predložio svoju smočnicu. Bili smo oduševljeni i gotovo ga izljubili. Poslali smo ga da provjeri je li zrak čist. Vratio se brzo i rekao, dođite odmah, doma mi nema nikoga. No, kad je vidio da je mama u smočnicu spremila šunku i sir, a miš nije baš pristojna životinja, brzo se je predomislio. Morat ćemo nekamo drugo s njim, rekao je i dodao. Mogu mu samo dati komadić sira. Opet smo se našli u nedoumici. Što ćemo sad? Gledali smo se zabrinuto. Ipak tu životinju u nevolji nismo mogli tek tako napustiti. Kako bi bilo da ga kome prodamo? Pao je prijedlog. To je sjajna zamisao. Udomit ćemo miša i prije toma još i zaraditi za žvake. Požurili smo do samoposluživanja i stali pred ulaz. Ljudi su se čudom čudili, a neki su se iskamenili kad su vidjeli što im nudimo. Mi smo vjerovali da je za slabu prodaju kriv previsoka cijena. Pa smo je stalno spuštali, no na kraju smo miša ponudili za badava, no nikoga nije želio. Posljedna nada bio nam je šef samoposluživanja, dok je zatvarao vrata, no on je samo zazveckao ključevima, okrenuo ih u bravi i propuhao zrak kroz svoj veliki nos. Prošao je pokraj nas i kao da nas i nije primijetio. Nismo više znali što bismo poduzeli, svi su naši pokušali propali. Nitko nije imao samilo za miša.
nitko mu nije htio pružiti dom. Prolaznici su se prorijedili, zločnikom su odjekivali njihovi kasni koraci. Ulične su svjetiljke s naporom trepjerile i gotovo zaspale. Roditelji su nas nestrpljivo čekali kod kuće, a mi smo još bili na ulici. Morali smo se što prije osloboditi miša. Pa se toga trenutno začuo Filipov glas. Pobjegao je. Rekao je razočarano, tko? Miš? Ljutito smo ga pogledali, tog nespretnjakovića koji je ispustio miša. Naš veliki plijen. Osramotio nas je, bio je prava šeprlja. No onda smo shvatili da nam je miš zapravo pomogao. Samo se riješio svojeg problema. Odahnuli smo napokon. Molili smo kući na spavanje. Kraj.